Osnivanje velikih poduzetnika iz novog paketa mjera, to se isto prijetilo, sad se čini da je to ipak korak do ostvarivanja. Je li to trebalo ranije već napraviti, da mislite da se ovo sve sad događa zbog tajminga? Oni su koristili različite mjere. Različiti ekonomski analitičari zazivali su različite mjere. Jedna od tih mjera je ovu koju vi navodite. Ono što je činjenica, nažalost, ova vlada će napraviti sve što je u njezinom interesu da ostvari što je moguće veći politički zbroj bodova kako bi zadržala ovo što danas ima. I samo tom logikom će se voditi. Iskreno, njih nije briga toliko ni za poduzetnike, ni za zaposlenike, koliko ih je briga da ostvare isti broj mandata. I kad budete promatrali kakve će mjere donijeti, samo vodite kalkulaciju na takav način. Što će njima donijeti veći broj glasova? I ono što oni procjene, tako će vam na kraju biti. Nije ovo priča ni o poslodavcima, ni o zaposlenicima, odnosno radnicima. Ovo je priča o njihovom opstanku i o njihovoj koži. Pa ako gledate to na takav način, onda znate da se apsolutno ništa neće promijeniti.